Uglavnom, Let3 je privukao toliko pozornosti medija, javnosti i Željke Markić da su Andrej Plenković i senzacionalni uspjesi njegove vlade potpuno pali u drugi plan. Kako bi bar malo skrenuli pozornost na sebe, prvo su najavili golem rast plaća. Svaki radnik bi, kažu, trebao dobiti čak 10 eura veću plaću. Toliko naši ljudi nisu dobili od zadnjih izbora, a kod nas su izbori češće od Eurosonga. Ali nitko ni da trepne. Opet u medijima Eurosong i same Eurosonga niko ne priča o 10 eura. Tko je kome koliko dao, tko je koliko dobio, tko je koga prevorio, mrle, prlja, gnjura, spalac, svatko tko ima ikakve veze s Eurosongom, mogao je dobiti veću minutažu od predsjednika vlade. Da se ljudima dao i 12 eura povišice, ne bi ih zanimalo koliko 12 bodova na Eurosongu. I onda šta će jedan čovjek digne interventnu policiju s oklopama i puškom i trljezima do okruže Banske dvore, jer to čak ni novinarima koji prate rad vlade ne može promaći. I onda novinari zabrinuti pitaju što je, kako je premijeru, jeste dobro, onda on skroman kakav već jeste kaže, a eto, prijete mi, ali nije to ništa, navikao sam, tako je stalo. Jutros je policija zaprimila dojavu o prijetnji ubojstvom premijera i članova vlade. U vladu je stigla interventna policija. Još tragaju za osobom koja je poručila da će ubiti premijera i sve članove vlade. Tih prijetnji ima puno, ima ih tijekom svake godine. Ja sam baš tražio jučer jedan pregled od 2016. do danas, toga ima jako puno. Mi javnost ne opterećujemo sa tim prijetnjama, ali evo ministar unutarnjih poslova mi je rekao da je jutros bilo 5 jednako takvih prijetnji različitim policijskim postojama kao što je bilo jučer. Dakle, radi se o jednoj pojavi koja je nažalost tu. Dobro, premijeru, ako vam već svaki dan tako prijete, evo i danas 5 prijetnji, što ste nas onda baš sad opteretili tim prijetnjama i što onda svaki dan ne dižete interventnu policiju? Što onda vi i vlada uopće sjedite na Markovu trgu, koji je sa sigurnosnog aspekta doista potpuno nezahvalna lokacija? Što recimo i vi, vlada i sabor, konačno ne oslobodite taj turistički najatraktivniji zagrebački prostor onih ružnih žeznih barikada, crnih limuzina, interventne policije, puškom i traljeza? Jer kad se gore skrca autobus Japanac ili Koreanac, ne znaju ljudi jesu li došli u Harkiv ili u Zagreb, pa trk nazad u autobus. Što ne ocijeli to mnogo sigurnije prostore kad već primate tolike prijetnje. Recimo, odlično bi vam poslužila lokacija bivše sveučilišne bolnice. Fantastična armirano-betonska zgrada, sigurnija nego zgrada američke ambasade u Buzinu. Nema terorista koji bi onom žbunju, blatu i betonu znao pronaći put ni do porte, a kamoli do kabineta premijera. Treba djelovati, treba pucati. Ja vas molim, evo. Treba pucati, nema tu sad. Molim vas da ne izvodite dalje. Došlo nam je, došlo nam je. Došlo nam je. Hvali. Poštovani. Čekaj, gdje si? Ne. Ne, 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 ne. Ja vas jednostavno... Evo, i šta je sad bilo? E, ali sigurnost je izgleda bila ugrožena samo dok je trajala ova euforija oko Eurosonga. Ja nikad ne znaš, možda čep iz mrljine stražnice odleti baš njemu u glavu. To je ispadalo, trebaš biti posebno hraban da bi radio ovaj posao. Moraš imati posebnu vrstu želuca. A opet nismo svi isti. I svi mislimo da smo bolji od drugih ili od onog drugog. Međutim, to je nešto s čime živiš cijelo vrijeme. Dakle, ja sam dobio more prijetnji i hoćete da vam kažem da dolaze dalje. Da je ona prijetnja u subotu o kojoj je pričao, dan kasnije prijetnja koja je upućena meni i vladi. Sad nešto govori o tome. Da sam tjedan dana prije toga dobio isto nekakvu, ne nekakvu, nego prijetnju. Šta sad? Eto, vidite, i predsjedniku prijeti ovaj čep u čelo. Ali ne kuka zbog toga oko kakva baba po selu, nego lijepo izvadi čep iz svake boce koja mu se približi i onda je čovjek siguran. Jest danas i to košta, ali manje nego odred interventne policije. Uglavnom, dok premijer i predsjednik evo raspravljaju o svojim ugrozama, veliki dio građana ugrožen je poplavama. Kiša u Hrvatskoj već 2 tjedna pada kao u Makondu. Od Kostajnice do Obrovca potopljeno je na stotine tisuća podruma, dvorišta, cesti. Očajni ljudi psuju kišu, vrijeme, državu, vlasti, koga stignu. Ali ne treba se predavati, očajavati. Evo recimo, sad se otkrilo da ljudi na Korčuli već 7000 godina imaju potopljenu cestu. I nitko se ne žali. Ljudi lijepo buku, ronilačko dijelo, evo, i rone po cesti. Cesta je spajala neki umjetni otok s Korčulom, ali onda se sve potopilo, valjda je bilo isto ovako velike kiše, pa je ostala pod vodom, baš kao i sada, ceste u Obrovcu i Kostajnici. I sad će normalno Korčulani od toga napraviti neku turističku atrakciju za ronioce, pa će boduli, evo i na poplavi, zarađivati novce.
Tako bi sad trebali razmišljati ljudi o Obrovcu. Ne kukati, nego gledati unaprijed par tisuća godina. I veseliti se tome kako će i oni živjeti od elitnog turizma i na ulazu u Obrovac ronjocima naplaćivati karte, recimo.